što mogu na samom početku reći. Politika nije jednokratna pojava i bez obzira što smo imali prigodu čuti jako puno toga slušajući rezultate i očekujući da vidimo što se dogodilo danas u političkom svijetu, u Hrvatskoj. Domovinski pokret je vrlo sustavno, vrlo temeljito i vrlo postepeno gradio ovu priču. Sve što su nam govorili. Uglavnom, govorili su nam da gubimo, govorili su nam da se furamo samo na moje ime i prezime, međutim, ja mislim da se danas najbolje vidjelo što Domovinski pokret je i koji mu je potencijal. Mi postojimo samo godinu dana. Samo godinu dana, a napravili smo ogromne rezultate u tih godinu dana. Dvije velike stranke. Dakle, to nije mala stvar. Dvije velike stranke i svugdje smo se, boreći se protiv tog duopola, susretali, kao i u gradu Zagrebu, s nekim strankama koje dugo, dugo, dugo šišaju travu u političkom smislu. Dakle, mogu samo reći sljedeće, zahvaljujem svima, ali uistinu svima, koji su izašli na ove izbore. Posljedice zahvaljujem svima onima koji su dali svoje glasove Domovinskom pokretu i našim listama, koji su dali kandidatima koje mi podržavamo. Zahvaljujem svim protukandidatima koji su se, evo u ovoj političkoj utakmici, ogledali s Domovinskim pokretom. Zahvaljujem svim medijima koji su nas pratili i mislim da nas i oni počinju ozbiljno doživljavati. Zahvaljujem svim svojim suradnicima, zahvaljujem svim volonterima, zahvaljujem našem osoblju koje nas je pratilo u ovih nekoliko mjeseci vrlo intenzivne kampanje. Ono što bih svakako volio reći je da je pred nama drugi dio ove kampanje i u tom drugom dijelu ja se nadam da ćemo nastaviti s ovim uzlaznim trendom. Nisam od onih ljudi niti političara koji će izaći pa proglašavati pobjedu. Politika je kontinuirani posao i u ovom izbornom ciklusu, opet ponavljam, mi smo ostvarili svoje ciljeve. Ali ono što mogu reći definitivno kada je u pitanju grad Zagreb, vidjet ćemo što će donijeti noć i prebrojavanje svih listića do kraja večeri. Međutim, Domovinski pokret poručuje da, bez obzira pobjedili Jelena, Davo ili Miro, mi ćemo stati nasuprot naletu ljevice koja želi osvojiti grad Zagreb. Tako je. Istupe elemente onoga na čega se niti Hrvatska, niti Zagreb ne smiju vratiti. To nije budućnost naše zemlje, to nije budućnost naših Zagreba, to nije budućnost naše djece. Ja sam uvjeren da ćemo u drugom krugu pokazati da postoji dovoljno razuma, dovoljno pameti, da u jednoj argumentiranoj raspravi raskrinkamo to što se zove zeleno-lijeva koalicija. To niti je zeleno, niti je samo lijevo. To je prije svega i nadasve ekstremno lijevo i to će biti zaustavljeno u drugom krugu. Tako mi postoji.